Dobar dan poštovani gledatelji, nalazimo se sa gospodinom Jasminom Repešom koji je jedan od brojnih uglednika koji je došao pogledati završnicu Kupa Krešimir Ćosić ovdje u Zadru. Gospodine Repeša, kakvi su vaši prvi dojmovi? Pa dobro, evo ja sam danas došao, nisam bio prvi dan i drugi dan kada se igralo četvrtfinale, ali sam pogledao na televiziji. Mislim da je danas bila jedna izuzetno interesantna utakmica i Zabok je potvrdio da se radi o jednoj ozbiljnoj ekipi, što smo već vidjeli i u četvrtfinalu kako jesu odigrali i dobili. Vidjet ćemo, evo druga utakmica, sigurno svi očekuju da bi trebala biti puno neizvjesnija između Zadra i Cibone i nadamo se da će biti publika brojnija i da će biti jedna dobra košarkaška predstava. Je li vas iznenadio otpor kojeg je Zabok pružio definitivno favoriziranoj Cedeviti? Pa dvije ekipe koje su bile sigurno prijatno iznenađenje pod navodnim znacima na ovom turniru, to su ekipa Škrljeva i ekipa Zaboka koji su ono što su odigrali ovdje, to je zaista, što bi se reklo, lijepo su stali na terenu, lijepo igrali lijepu košarku, izgledali kao dvije zaista ozbiljne ekipe. Normalno da se najviše očekuje od domaćina Zadra, Cedevite i Cibone, međutim mislim da su ove dvije ekipe uz tri najkvalitetnije odigrali zaista dobro u ovaj turnir. Čime se vi bavite u ovih nekoliko mjeseci dok ste imali trenersku pauzu nakon odlaska iz Italije? Pa ja sam uzeo pauzu ovu godinu i stalno mjesto boravka nemam, najviše vremena sam proveo u Dubrovniku doma, međutim džiravao sam po Europi puno i evo poslije ovoga turnira idem za Zagreb, idem za Milano, idem tako malo po Europi, uglavnom odmaram se, gledam košarku, puno vremena više posvetio obitelji nego ranijih godina i to bi otprilike bilo to. I zadnje pitanje će biti vezano za hrvatsku reprezentaciju. Vi ste bili bivši izbornik 2 puta. Hrvatska je upisala 2 poraza u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo koje se iduće godine održava u Kini. Kakav je vaš komentar postojeće momčadi i rezultata koji je ostvario gospodin Skelin? Gledao sam prve dvije utakmice i svi ćemo se složiti da je to trebalo biti bolje. Bio sam na utakmici u Zagrebu protiv Italijana i gledao sam na televiziji protiv Nizozemske. Mislim da nije niko od nas očekivao da ćemo startati sa 2 poraza. Ako je to kao jedna dobra opomena da moramo super ozbiljno shvatiti te kvalifikacije, da moramo biti ujedini koja se radi o svjetskom prvenstvu i olimpijskim igrama, onda nije nikakav debakl. Međutim, ukoliko definitivno u utakmicama koje dolaze budemo imali i najmanji pad koncentracije, odnosno najmanje pogreške i u odazivu, i u selekciji, i u igri, i u svima onima ko što su oko reprezentacije, onda može biti jako, jako teško i mislim da će nas onda čekati još puno teži put da se plasiramo na svjetsko prvenstvo. Međutim, ja se nadam da su ove dvije utakmice, odnosno 2 poraza, dobra pouka i da ćemo 2 utakmice, prije svega ove što su pred nama, znači protiv Rumunjske i Nizozemske u Zadru, uz pomoć publike, uz jednu ozbiljnost svi u košarci i oko košarke, govorim i na ekipu i na stručni stožer i na odgovorne u savezu i na svi nas koji živimo od košarke, koji smo živjeli godinama od košarke i na publiku i svi oni koji vole košarku da će dati na neki način svoj doprinos, pa iako u najmanjoj mjeri mislim da je on jako bitan i da će se izvući pozitivan rezultat i ja se nadam da ćemo imati 2-2 nakon ove 2 utakmice u Zadru. Hvala vam puno. Hvala vama, živi bili.